Evo gledamo ekipu vatrogasne službe Široki Brijeg, GSS-a Široki Brijeg, tu je i policija, sve je spremno za današnju akciju. Baš ovo vedete uličen koji dio ti je bo. Pozdravljam profesore, kao? Samom ulazu u školu, onda je došao je doma koji je to prvi primijetio, pokušao je izgasiti sa aparatima za gašenje, on to nije uspio, nakon toga je pozvao vatrogasnu službu i također i druge žurne službe koje su, kao što ste vidjeli, došle, mogu reći, u dosta kratkom roku. U to vrijeme također smo imali i ozlijeđenih u školi, naravno to je simulirana vježba, imali smo ozlijeđenih u školi, a tu su bili naši pripadnici Gorske službe spašavanja koji moram posebno pozdraviti. Oni su, kao što vi znate, evo možete i u medijima i čuti ovako, znači da su to momci koji dragovoljno rade ovo što rade, koji rade bez ikakve naknade. Znači, oni su tu kad nama treba, ja bih samo molio jedan pljesak za sve nas, evo za njih. Naravno, tu su naše
mlade pripadnice, odnosno volonteri, također volonteri Crvenog križa koji su tu također da pruže prvu pomoć nesrećenima. Bez naših vatrogasaca koji možete vidjeti skoro svaki dan, ne samo gašenju požara, nego na brojnim intervencijama, na raznim mjestima, evo bilo gdje da se nalazimo, bilo koja prirodna ili druga nesreća, mi zovemo baš tih vatrogasce. A naravno tu je naša policija koja nam je baš uvijek na raspolaganju, isto kao djelatnici našeg doma zdravlja. Ožujka obilježava se Međunarodni dan civilne zaštite i prigoda je za zahvalu i pohvalu svima koji su u protekloj godini postigli izvanredne rezultate i doprinijeli razvoju sustava zaštite i spašavanja, ali i predstaviti rad uprave u protekloj kao i planove za sljedeću godinu. Zahvaljujući dvojici FRF-a, ova sva ekipa je sada unutra i uče edukativno kako se ponašati u slučaju prirodne nesreće. Bravo dečki, uspjeli ste i držati pod kontrolom.